Prije 3 mjeseca u srcu Dravske park šume započeli su radovi na uređenju dječjeg igrališta. A nova zelena oaza nije mjesto samo za igru i rekreaciju, već i stjecanje novih znanja. Sami radovi uređenja dječjeg igrališta provedeni su kroz suradnju javne ustanove priroda Varaždinske županije, grada Varaždina, parkova i Hrvatskih šuma, a povod za tu suradnju je zapravo bio projekt koji je naša javna ustanova prijavila još 2018. godine na natječaj za dobivanje potpora iz programa ruralnog razvoja. Konkretno radi se o mjeri 852 u sklopu koje se financira upravo postavljanje ovakvih edukativnih elemenata unutar šumskih područja, a u cilju povećanja svijesti javnosti o važnosti opće korisnih funkcija šume kao i očuvanju šumskog ekološkog sustava. Projekt uređenja edukativnog dječjeg igrališta u Dravskoj park šumi u Varaždinu financiran je iz programa ruralnog razvoja u sklopu provedbe podmjere 8.5. Potpora za ulaganje u poboljšanje otpornosti i okolišne vrijednosti šumskih ekosustava tip operacije 852. Uspostava i uređenje poučnih staza, vidikovaca i manje infrastrukture u ukupnom iznosu od 516.000 kuna. Fokus nam je bio na ovoj skupini stoljetnih stabala bijelih topola. Napravljena je procjena njihovog zdravstvenog stanja kao i određeni zahvati sanacije. A u samoj zoni dječjeg igrališta, dakle, obnovljen je ovaj edukativni šesterokutić sa ovim sadržajno vrlo bogatim i zanimljivim infopločama. Postavili smo ovu infoploču o samom botaničkom spomeniku prirode i razna edukativna kazala, slagalice, kazala za određivanje starosti drveća, određivanje vrsta drveća prema kori, a tu su i ovo naše šumsko slušalo, šumsko sviralo, ovih 6 klupa. I dakle, to su sve elementi koji su financirani u sklopu ovog projekta. Mnoga su stabla u Dravskoj park šumi već poprilično stara i morala su biti uklonjena. Dio njih maknut je i u sklopu ovog projekta, no šuma se kontinuirano pomlađuje. Na jesen krećemo sa pošumljavanjem, ima dole jedna ploha koja je već pripremljena, mi ćemo nju naravno još malo proširiti, gdje će se vidjeti nastanak te mlade šume pod krošnjama starih stabala i jedan dio ćemo prezentirati gdje će biti klasična sadnja da se vidi kako nastane šuma na umjetni način. Nakon toga nam je želja evidentirati sve postojeće vrste drvenaste u park prirodi, napraviti neki laboratić ili ti brošuricu da svi mogu biti ili web aplikaciju na neki način da se to može vidjeti, prezentirati u svakom trenutku zainteresiranim mještanima i proširiti i napraviti na neki način postojeće puteve na neki edukativni način da se može vidjeti u svakom trenutku koga je želi, koga zanima, kao neke poučne staze. Jest da postoji poučna staza, ali želja nam je sa javnom ustanovom to još malo proširiti na neki način da bude to dostupnije i svim onim najmlađima školarcima i vrtićima da to mogu na neki način vidjeti. U varaždinskim parkovima u ovom šumskom igralištu dodali su nova igrala. Tu smo stavili kombinirano igralo, imate šestostranu penjalicu, klaskalicu i njihaljku. Evo, uz 51 dječje igralište ostalo koje imamo u gradu, održavamo naravno i ovo igralište. U uređenju igrališta udružili su se i grad Varaždin i Varaždinska županija. Prekrasno je ovo vidjeti danas i jedino što je ključno je da ovako i ostane. I to je ono što, na što mi apeliramo cijelo vrijeme, jer znamo da imamo, nažalost, primjere vandalizma u gradu koji jednostavno teško ih se boriti protiv njih. Možete instalirati kamere, možete ovo, ali opet ne možete spriječiti osim nekakvim apelima i sami možda odgojem i svim tim da se to što manje dešava. Meni je drago da se ovo dogodilo. Pozivam sve naše sugrađane da kad idu na Dravu da povedu svoju djecu, da, a to i rade, ja znam da to rade. Mi ćemo i dalje raditi na oživljavanju Drave kao takve. Znači, imamo i projekt Beli kipi koji konačno kreće u nekakav, sad smo konačno došli do faze, završili idejni projekt, što bi mogli tamo raditi. Znači, planiramo i nešto i na ovom dijelu od željezničkog mosta do mosta ove šetnice prema bazenima na Dravi, na špici. I to je cilj. Cilj je vratiti ljude na Dravu, cilj je da što manje koriste automobile, da što više idu pješice, što više idu s biciklima, da što više idu sa djecom na Dravu i da se zajedno druže i da jednostavno uživaju u čistom zraku. Iznimno mi je drago da smo
oplemenili ovaj prostor jednim novim igralištem. Pohvaljujem suradnju zajedničkog grada Varaždina, parkova, naše javne ustanove, priroda Varaždinske županije i same Varaždinske županije, jer to upravo pokazuje koliko je sinergija bitna i kad se zacrta cilj da zaista nema prepreka da se on i ne ostvari. Voljela bih da ovo mjesto postane i dalje mjesto koje će okupiti brojne šetače, posjetitelje, najmlađe i najstarije uzraste, da provedu vrijeme u jednom kvalitetnom druženju, a gdje to bolje može biti nego u samoj prirode. Dravska park šuma u Varaždinu pluća su grada, a od 19. stoljeća ovo je mjesto za šetnju i rekreaciju generacijama Varaždinaca. Uz ovaj novi sadržaj i nove projekte koji se planiraju i u gradu i u županiji, nadaju se kako će Dravska park šuma dobiti na prepoznatljivosti i potaknuti mnoge da borave u prirodi i u oazi mira i zelenila opuste se od gradske užurbanosti i buke.